Mi sada iz Šibenika vraćamo se u naš studio. Sa mnom je u studiju moja gošća, gospođa Jelena Alfirević-Franić, književnica, ali nije ona samo to. Dobro vam jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i svim vašim gledateljima i hvala vam na pozivu. Najavila sam vas kao književnicu, no vi ste i profesorica, pa možete nam reći čime se još bavite. Književnica u povojima, zahvaljujem vam na najavi. Profesorica, učiteljica, nastavnica, kako god. U svakom slučaju ona koja je odlučila svoj život podrediti mladim naraštajima. Trenutno sam u službi asistenta na odjelu za izobrazbu učitelja i odgojitelja Sveučilišta u Zadru, ali uz to sam i studentica. Još uvijek. Sva ste područja pokrili. Tako je. Studiram na poslijediplomskom doktorskom studiju humanističke znanosti Sveučilišta u Zadru, evo, iz područja književnosti. Gotovo sva područja sam pokrila. Da. Pričale smo sad malo prije ovog uključenja. Vaš književni rad, vaš znanstveni rad, vaš rad privatno, sve se nekako temelji na pravoj borbi protiv nasilja nad ženama. Nekako danas je i taj dan, pa prigodno ste nam i vi ovdje. Kako se vi pokušavate boriti protiv ove nepravde koja je, nažalost, svakodnevica naša, iako se dosta često mi tješimo da nije to blizu nas, da to nema veze s nama, zapravo je to drugačije? Itekako je blizu nas, itekako nas se dira i tiče. Ženska problematika me višestruko zanima, kako ste i kazali, kroz područje znanstvenog istraživačkog interesa i kroz evo književno pero kojim sam se odlučila boriti, smatrajući da je oštrica jača od mača, protiv društvenih nepravilnosti, nepravdi koje su u ovom slučaju nanijete na prvom mjestu ženama. Govoreći o tome, evo, izašao je moj književni prvijenac. Bila sam Žohar prošle godine. Da vidi. I on upravo problematizira ženu, zatvorenu metaforičkim rječnikom rečeno, u oklop Žohara, u jednoj stigmatiziranoj poziciji nad kojom se sustavno vrši nasilje koje, nažalost, završava smrću. Zato mi je važno da se ova knjiga čita, daju što više mlađih naraštaja pročita, a poglavito, evo, mojih studentica, mladih učenika, mladića u dobi od 18. do 23. godine, kada se crte ličnosti narcisoidne razvijaju i kada još postoji šansa da se nešto u tom smislu promijeni. Evo, i sami ste rekli, radite sa mladima. Zasigurno sve nekako kreće iz obitelji. Ono što djecu učimo dok su maleni, to nekako nose i dalje. I onda mi mislimo, ma nema veze, ima vremena, naučit će, pa shvatit će. Kako ne shvaća, ima već toliko i toliko godina. Ali ja mislim da je onaj ključni trenutak kad djetetu sve dozvoliš, kad mu sve daš, kad on misli da je glavni centar svemira, da tu počinje problem i da se tada nastaju zlostavljači, manipulatori. Jel sam to u pravu ili... Mislim da jeste. Koliko književnik može i smije biti psiholog, znanstvenici bi me možda pobili, ali smatram da je to... onaj tko se pere lača ima tu slobodu, pa bih se itekako mogla složiti s ovim što ste konstatirali. Što vidite, odnosno što mislite, kako smo mi društvo? Jesmo li društvo koje vrlo lako osudi žrtvu, nešto je se loše dogodilo, sama je tražila, tako se obukla? Uvijek nekako imamo opravdanje za tog zlostavljača. Zašto je to tako? Ili nam je to nametnuto možda u medijima, pa... Gotovo da je redovito tako. Čak je žena prema ženi danas nerijetko vuk. Nažalost, svjedoci smo toga na brojnim pozicijama, poslovnim i ostalim društvenim, recimo to tako. Smatram da nedostaje empatije generalno. Da, dok je ljudima dobro, dobro im je, ako možemo tako laičkim rječnikom kazati, dok ih se ne tiče, u redu je. Ali smatram da je naša dužnost i odgovornost poglavito prosvjetnih djelatnika itekako osvijestiti tu empatiju za nemoćnijeg, slabijeg, onoga koji je u degradirajućem položaju i sl. Mi dosta često govorimo i danas je i dan baš nasilja nad ženama, no nažalost, ne nažalost, nego žrtve budu i muškarci. Nije to sad baš isključivo za žene, no nekako
ipak nam se čini da su žene žrtve u većem tako postotku, broju. Čini nam se da je tako. Evo, najnoviji službeni podaci kažu da je prošle godine femicid počinjen u Hrvatskoj na 14 osoba, a baš sam jutros čitala, dakle, potpuno svježi podaci. Do sada je, dakle, do studenoga, kraja studenoga, 12 osoba usmrćeno i to su itekako porazni podaci koji nas se svi utiču. U tom smislu je ova knjiga i moj rad bilo u znanstvenom smislu, bilo u književnom, vapaj, jedan krik za pomoć obespravljenim žrtvama, bilo ženama ili muškarcima, kako ste mi. Kako vi sa mladima razgovarate o ovoj teškoj temi, ali koja nas je, kao što smo već par puta napomenuli, da nas se stvarno tiče? Trudim se razgovarati strpljivo, trudim se najprije svojim radom i svojim djelima, evo, u obliku književnih zapisa, podučavati ih onome što je dobro, lijepo i plemenito u današnjem društvu kapitalizma, izraženih materialističkih vrijednosti, gdje nije baš jednostavno govoriti o nekoj ljubavi, dobroti i plemenitosti, kad je svugdje oko nas utrka za novcem. Nije to baš in. Tako je. Evo, ono što sam otkrila nedavno i čemu se želim posvetiti i u budućem radu, a dio je, evo, i doktorskog istraživanja kojim se trenutno bavim, jesu emocionološke radionice. Jedna od njih je nedavno provedena u suradnji sa gimnazijom Vladimira Nazora, tu u Zadru, i moram napomenuti svakako u okviru projekta nositeljice profesorice Kornelije Kuvač-Levačić sa odjela za kroatistiku Sveučilišta u Zadru, a projekt se zove Tijelo, identitet i emocije u hrvatskoj i slavenskim književnostima 20. i 21. stoljeća. I kakva nam je situacija? Da, ovako, studentice su se uz moje vodstvo pripremile za emocionološku radionicu. Učenici su čitali ulomke tekstova Judite Marka Marulića i evo, upravo bila sam žohar. Na primjeru 9 pitanja istraživali su emocije, ekspresije emocija u modelu ljudskog tijela, to im je bilo jako zanimljivo. Crvenom bojom su bojili mjesta najekspresivnije izraženih emocija protagonista književnih, ali i njihovih vlastitih emocija. Zatim su raspravljali o ljubavi u Juditi i bila sam žohar, pisali su sva kritička mišljenja i vrlo pozitivna recepcija, evo, ovih ulomaka je bila na samom satu, a moram, oprostite, još samo zahvaliti recite i svojim kolegicama, profesoricama hrvatskog jezika i književnosti koje su omogućile tu suradnju. To su Veronika Jurković i Darija Gospodnetić. Jel bi trebalo takvih projekata, možemo reći, više u škole nekako staviti? Ja sam uvjerenja, ako mene pitate, itekako. Puno više, puno temeljitije raditi kako bi se djelotvorni učinci, efekti postigli. Moj cilj je takve radionice provoditi što češće. Evo, već sam u suradnji sa prijateljicom i kolegicom Magdalenom Mrčelom, izvrsnom književnicom za mlade iz Splita, ali bih voljela i biblioterapeutske radionice provoditi, što znači izravno sa žrtvama koje su doživjele na svojoj goloj koži silovanje. Dakle, u centrima za žrtve nasilja i slično, a čak mi je neka želja duboka, nadam se će se jednom i ostvariti, takvu vrstu emocionoloških radionica provoditi u zatvorima među nasilnicima, jer sam opet dubokog uvjerenja, možda sam prevelik idealista, ali Krančević je rekao... Trebaju nam takvi ljudi. Tako je, Krančević je rekao, umjeti ti ćeš kad počneš u svojoj ideali sumnjati. Ja se na nekoj temeljnoj hijerarhijskoj ljestvici toga vodim i voljela bih zaista vidjeti kako će ti nasilnici reagirati, jer sam duboko sigurna da će im ova knjiga taj njihov zvjerski, emocijski, životinski identitet, ako ne promijeniti, makar to tlo malo poljuljati. Tako je, točno. Teške su ovo teme. Teške, da. Baš. Kako reagiraju djevojke, a kako reagiraju momci kad pričate o ovim temama? Ima tu neke razlike ili... Iznenađujuće su, na primjeru dosadašnjeg rada s knjigom, momci pozitivno reagirali. Jako zrelo, jako odgovorno su pristupili tematici silovanja.
Poglavito mi je bilo važno ući u razrede, navela sam prije zbog čega, ali nažalost zbog toga što se i u našoj okolini u Zadru dogodio nemali broj slučaja silovanja, ali evo, duboko se nadam da među tih 43 učenika s kojima sam vodila emocionološku radionicu neće izići ni silovatelj, ali ni silovana žena. Da. Nismo stručne, niti vi, niti ja, ali ovo je danas tema pa ćemo pokušati nekako naša mišljenja ovdje provući kroz temu. U Hrvatskoj zakon, nekako imam dojam da se žrtva ne štiti dovoljno. Čak i ako prijavi, uvijek nekako ovaj nasilnik ili dobije blagu kaznu ili je ne dobije uopće, dobije zabranu pristupa, prekrši i nikome ništa. Pogotovo možda u malim sredinama gdje se često i povlače te tužbe iz nekog straha, svako svakoga zna, trebalo bi tu iz korijena nešto mijenjati. Jel imate možda vi neku sliku kako bi idealno društvo po tom pitanju trebalo izgledati? Gotovo idealno utopijsko društvo ne postoji. Postoji nešto što se zove, to će psiholozi bolje znati, štokholmski sindrom. To vidim kao poseban problem jer žrtva bez obzira na nasilnika osjeća tu ljubav i ona mu se neprestano vraća bez obzira što je on ugnjetava i ne ponaša se prema njoj kako bi se jedno ljudsko biće trebalo ponašati, ali u svakom slučaju borbom i nikako šutnjom, nego na svim razinama da se ljudi u okviru svojih mogućnosti, u okviru svojih poslova posvete ovoj problematici i da se bore za dobrobit društva. Vi nekako duboko vjerujete da dobrih ljudi ima i da se to naravno, može malo pomalo. Uvijek, na početku rekli smo da ste književnica, eto, dobili ste i nagradu Jean-Michel Collier za koju pjesmu? Za pjesmu Kata Šoljić. Kata Šoljić, ali napisali ste jednu potresnu pjesmu Škabrnske žene, pa ako ste spremni možete nam ju pročitati. Može, evo, s obzirom da se tiče izravno problematike našega grada i okolice, Škabrnske žene. Na konopi ispred kuće vješaju krvavu dječju odjeću škabrnske žene. Zagledane u sunce gdje prema Zadru zapada, sanjaju teške vojničke čizme, šahovnice i željezne cijevi, duge crne puške škabrnske žene. Na prvoj crti s krunicom u šakama u vojničkoj uniformi za slobodu Škabrnje škabrnske žene. Trudovi u mukama, prerezana pupčana vrpca, porođaj u bunkeru škabrnske žene. Zaklani vratovi, neskuhani ručkovi, miris juneće gulaša i isparavanje vruće krvi škabrnske žene. Tenkom pregažena starica, neispričane bajke, nezagrljeni unuci, neizvezeni stoljnaci, kameni svatovi škabrnske žene. Masovna silovanja, crveni krikovi, plastična tijela, genocidna politika škabrnske žene. Pješadijski vod, nagazna mina i cesta od blata u nadinu hrabrom prkosu Sokolovskom zemuniku od zemlje tvrđem škabrnske žene. 1991. 1992. Djeca rata, kćeri siromaha škabrnske žene. Prazna pustopoljina, na zgarištu ravnih kotara dvije vrane, u crnim fuštanima, crnim maramama, crnim postolama, rame do ramena škabrnske žene. Oči su im bijele, još sanjaju poljupce, dok iz fuštana krvari srce škabrnske žene. Pitala sam vas kad sam pročitala pjesmu, potresno prolazite trnci od glave do pete. Kako se vi osjećate kad pišete
ovakvu pjesmu? Pa jednako potresno. Jednako me prolaze trnci od glave do pete, ali jednostavno taj naturalistički ili ekspresionistički izričaj je moj stil. Ja drugačije ne umijem, ne znam, ne mogu i neću. Jer smatram da duboko sam uvjerena, nekome se može svidjeti takav stil, nekome ne, ali da nikoga neće ostaviti ravnodušnim i opet smatram da je to moja odgovornost pisati. Eto, to je taj poziv koji iznutra vuče. To je lijepo, jer zapravo najgore je kad ostavite čovjeka ravnodušnjima, mislim da sa svojim knjigama i svojim pjesmama to zasigurno ne radite. Jeste li možda čule neku povratnu informaciju od neke od škabrnskih žena kojima je to i posvećena ova pjesma? Konkretno od škabrnskih žena ne znam. Uh-huh. Jesu li škabrnske žene, velik broj žena se javio, što privatno, što javno, da im je pjesma jako potresna, da su riječi snažne, duboke, da to što ste vi kazali, trnci prolaze, da još dugo stoje začuđeni nad pjesničkim slikama. Je li među njima bilo i škabrnki? Ne znam, nažalost puno ih je u vihoru rata i otišlo. Uopće ne znam, nakon ovoga stvarno riječi mi fale. I o Kati Šolj ste napisali pjesmu. Ona nam nije toliko bliska, da reći ovako, nije u našoj regiji, ali naša je domovina i svima bi trebala biti generalno bliska, tako je. U meni se jednostavno pojavio taj poriv da moram napisati tu pjesmu, ne znajući da će ove godine biti i njezin kip predstavljen zajedno sa njezinim umrlim sinovima. Jednostavno, kao mala, gledajući Katu Šoljić u medijskim istupima, nisam primjećivala, i to me fasciniralo, staračke bore, mržnje koje se usijeku u kožu, gorčine. Već sam u njezinim očima kao da sam vidjela nekakvu nadu i jednostavno sam morala te emocije pretočiti na papir. Zapravo me posjećala na Michelangelovu, a tako sam je nazvala kao pjesme, Vječna hrvatska pjeta, na Bogorodicu koja je nosila umrlog Isusa na rukama. Tako je i ona u onoj vukovarskoj jami nad otvorenim ranjenim nebom nosila zagrljena u svome krilu kosturske lubanje četiriju svojih poginulih sinova za evo oltar hrvatske domovine. I onda kad vidite tako jednu potresnu životnu priču, nije ni malo lako, a ta žena i dalje se držala do same smrti kao lavica i to je sve izdržala. Mi se žalimo na razno razne sitnice, smeta nam jer je kiša, pa nam onda malo je prevruće i tako neke banalne Često stvari. Često kukamo, nepotrebno kukamo. Mislim da, evo, i da nam ta majka jedna, sveta mučenica sa tom nadom u svojim očima može i treba biti uzor generalno svima, poglavito mladima, i da uvijek trebamo ići za onom sunčanom stranom ulice. Bila kiša, bili gromovi, jedan crveni šareni kišobran i osmijeh na licu, pjesma u srcu, i to je to. Lijepo ste to rekli, da se nadovežem. Bila sam žohar, knjiga je koju ste posvetili i napisali na temelju iskustva jedne vaše poznanice ili prijateljice, da sad ne kažem krivo. Prijateljice. Kako je ona danas, to sam vas pitala i prije emisije. Je li pročitala knjigu, što kaže? Naravno, knjiga se čitala u duljim intervalima, nije ju bilo moguće u dahu pročitati, jer su se ponovno te rane osvježavale. Međutim, cilj nije ostaviti ranu, produbiti ranu, ostaviti u otvorenom, nego ju zaliječiti, evo, dubokim promišljanjem o problematici, promišljanjem o tome kako možemo pomoć. Ona je dobro sada, ali evo, brojne žene su proživjele bilo fizičko zlostavljanje, silovanje, bilo psihičko koje može biti duhovno, emocionalno i tako dalje. Prema tome, to se svakodnevno, nažalost, događa u našoj okolini. Baš mislim da je to jako bitno naglasiti, da nije nasilje samo ono fizičko, kao što ste rekli, nego da postoji više vrsta za koje mi nismo niti svjesni. I nekako od malih nogu, ma pusti ovo, pusti ono, nema veze. Nismo uopće svjesni koliko može na nekoga to jako utjecati i uništiti život na kraju krajeva.
Točno. Vjerujem da mnogi koji su doživjeli nasilje nisu sposobni govoriti. Teško im je i da su odgajani u toj klimi šuti, šuti, ne talasaj. I kad se dogodi ovakav problem da im je šesterostruko teže. I zato smatram da je, evo, ponavljam, moja dužnost i odgovornost biti glas takvih žena. Puno vam hvala na tome. Možda evo za sam kraj razgovora neku poruku svima koji su zlostavljani na bilo koji način. Kako im vi savjetujete da se oporave i što je nekako što bi im vi poručili? Pa svakako da se jave potrebitim institucijama, da se potrude izići iz tih oklopa žohara, da i van te ljubavi lažne koja im je dana u njihovom traumatičnom okruženju postoji i ona istinska duboka ljubav koja se može naći u drugim odnosima međuljudskim, da nije samo taj jedan jedini. I hrabro s vjerom u dobro i ljubav svakako i svima, evo poruka. Hvala vam puno, Jelena, što ste odvojili vremena u moru vaših aktivnosti i obaveza. Hvala vama na pozivu i suradnji. Radujem se i budućoj. Zvaćemo vas zasigurno ponovno. Hvala puno još jednom. Dragi moji gledatelji, nadamo se da je nekima od vas ovaj razgovor pomogao, da je neke od vas ostavio bez teksta, ali u svakom slučaju da niste ostali ravnodušni, da trebate malo promišljati o ovoj temi. Mi ćemo sada na kratki predah.